Kinezi svoju novu godinu nisu dočekali ni približno onako kako su planirali, ali zato je njih 800 milijuna 1. siječnja gledalo nastup Luke Šulića. Nekoć dio Tu Čelos, sada solo umjetnik, krajem godine izdao je svoj prvi album. I isti čas dospio na prvo mjesto Billboardove liste najprodavanijih albuma klasične glazbe. Prvi je glazbenik koji je odsvirao i snimio Vivaldijeva 4-godišnja doba, aranžirana za violončelo i orkestar. Upravo kreće na svjetsku turneju od Beograda do Japana, a iduće srijede ima i prvi solo koncert u Lisinskom. Poslušajte dakle kako zvuči Luka bez Stjepana. I evo ga, nisu dva nego jedno čelo. Moj večerašnji gost je Luka Šulić. Dobro večer, dobrodošao. Dobro večer, hvala. Molim te, odmah mi priznaj ako si se nedavno vratio iz Kine da znam ili da masku stavim lice. Imao sam rakiju sa sobom. Znači, aha, to ipak pomaže. Znači, to je provjeren lijek. Češnjaki, rakija, to je to. Puno puta si bio u Kini i znaš kako tamo stvari izgledaju. Što kažeš sad na ovu paniku i ove sve slike koje primamo, karantene od milijuna i milijuna ljudi? Pa iskreno, ja sam bio tamo prošli mjesec kad taj virus još nije bio stupio na snagu. A da sam sad bio tamo, sigurno mi ne bi bilo svejedno, tako da treba se paziti. Po ovome što čujemo, dosta si velika zvijezda u Kini, 800 milijuna ljudi gledalo je tu emisiju kineske nove godine gdje si nastupao. Kako je to izgledalo? Kako je nastupati u Aziji? Pa u Aziji publika dosta onako euforična, tako da to nije loše, ali treba uvijek imati nekako odmak od svega toga i nekako je svejedno ovdje u Europi su stvari racionalnije po tom pitanju. A dobro, ali onda u Europi ni uspjeh ne može biti tako lud kao u Aziji, ili? Zašto su svi uvijek big in Asia, više nego tu? Pa ne znam, možda su jer su u Aziji ljudi nekako pod navodnicima zaluđeni možda tom našom kulturom, onda poviješću, glazbom, a sve dolazi iz Amerike, iz Hollywooda, Hollywood je svugdje. Reci mi, kako ti je nastupati samome? Jel ti nedostaje hauser, jel se čujete? Sad sam za sve gluposti odgovoran sam, tako da, što i nije loše. Pa dobro. Ali malo, ipak si promijenio prije, vi ste postali poznati po tom AC/DC, Michael Jackson i to sve, a sad je Vivaldi, to je nešto skroz drugo sad, ili? Pa je, u biti to je povratak mojim korijenima, klasičnoj glazbi, a u jednu ruku i korak naprijed u popularizaciji klasične glazbe. To je prva snimka u povijesti klasične glazbe na violončelu, na što sam jako ponosan. Album je debitirao jako uspješno. Vidjela sam da je na prvi na Billboardove, to je mega uspješno. Kako uopće to objašnjavaš? Jel te iznenadilo to? Mislim, nisi valjda očekivao da ćeš odmah biti prvi? To je bilo jako ugodno iznenađenje. Mislim da presretan sam i preponosan na tu činjenicu i velik je to bio izazov za mene odsvirati jer je to zahtjevno djelo za violinu, a za čelo je kao da bi igrao nogomet u pancericama za skijanje, recimo. Dobro, znači isplatilo se. Ipak album si posvetio kćerci koja se rodila tijekom snimanja. Kako onda to usklađuješ, tu obitelj? To pročitala sam negdje da si 200 dana, da imaš 200 letova godišnje vamo tamo. To je bilo prije. A sad nije tako više, ili? A sad nije, hvala Bogu. Mislim, da mi se to obitelj dogodila prije par godina, ne bi bilo šanse sve to žonglirati. A to je najveći izazov u mom životu, žongliranje između karijere i obitelji. Za sad mi ide super, puno sam kod kuće, a isto tako imam vremena i stvarati glazbu, raditi na sebi i to je taj balans. Sad nastupaš prvi put solo u Lisinskom. Je li lakše pred 800 milijuna Kineza ili pred tih par tisuća ljudi u Zagrebu? Najteže je doma nastupati. Da, pa vjerujem. Još ako mi dođu starci, to je to. Reci mi, nakon solo akcije vraćaš se duetu i Hauseru i Tu Čelo se vraćaju ili je to gotova priča? Vraćamo se za našu 10. godišnjicu do godine, međutim to neće biti ta količina nastupa kao što je bila prije, ali ćemo na lijep način obilježiti
10 godina našeg stvaralaštva, a nakon toga ćemo se, ja mislim, posvetiti opet našim solo projektima i tu Čelosu, tako da bilo bi šteta zanemariti te naše individualne projekte, jer je to naša individualnost zapravo prava snaga tu Čelosa i zašto smo uspjeli napraviti to što jesmo na globalnoj glazbenoj sceni. I lijepo uspijevate i kao dva čela i svakako kao jedno čelo posebno. Hvala ti što si nam bio gost večeras i sretno dalje. Hvala. A sad